Prvo, i ove godine sve izvođače prate budne oči članova ocjenjivačkog suda, a njega sačinjavaju gospođa Zdenka Munić, gospođa Sanja Bošnjak, gospodin Josip Bojagić, gospođa Jelena Blažević, gospodin Antonio Brzica. One najbolje, najsretnije i najspretnije večeras očekuju naravno lijepe nagrade. Uz glavnu nagradu pobjednicima ocjenjivački će sud dodijeliti nagradu za najbolji ukupni dojam na ovom festivalu. I kao što je to već tradicija, jednu nagradu dodjeljuje sama publika, to jest vi. Večerašnji gosti u publici izabrani metodom slučaja koji su na ulazu u dvoranu uz našu brošuru dobili listu natjecatelja moći će glasovati za najbolje izvedenu skladbu po svom mišljenju. A prije prve skladbe večeras predstavljamo našeg suradnika na ovom festivalu. To je Danko Krznarić iz Virovitice koji će biti glazbena pratnja svim izvođačima. Pozdravimo sada jednim treskom i naš mali vrtički zbor, koji ove godine ima ulogu vokalne pratnje naših izvođača. A kao što će hrvatska pjesma otvoriti veliki eurovizijski festival, tako ovaj naš festival otvaraju Mateja Matišić i Ana Marija Medved. Budući da su svi naši natjecatelji predškolci, tako je i prva skladba u tom duhu, a naziv joj je Filip i Vrtuć.